unutar tjedan dana, dakle bilo ko, bilo kome da se radi, bilo ko da ovo sluša, u roku od tjedan dana, ako čovjek jede žitarica u izvornom uh, integralnom obliku, dakle ne polirana riža i izbljedjela je to, nego integralna, recimo smeđa riža, isto proso cjelovito zrno i tako dalje, mahunarke, grah, mugu, grah, leće. Ali u manjem Žitarice su Da, da, da. Evo sad ću to spomenuti. Okay. Znači to alge, odnosno morsko i biljno ovo kontinentalno povrće i morsko, jel? Mm -hmm. a, različite načine priprema te iste hrane. On automatski ulazi u, u jedno stanje ekvilibriuma, odnosno a, homeostaze, nadolazeće, jasno. Ne odmah taj dan, jasno, ali Potrebno je neko vrijeme, ali relativno brzo čovjek postiže um, drugačiju kemijsku uh, vrijednosti svoje krvi. Automatski je kemija i fizika su povezane, pa je onda mm -hmm. i fizika, njegov pokret je drugačiji. Njegov, njegova miso, projekcija je zanima ga sad ovo, a ne ono. Mm -hmm. To znači drugačiji razgovor, drugačiji ishod Drugačia situacije. Djela, drugačija drugačija sudbina. Da. Točno, znači misao, riječ, djelo na taj mm -hmm. način. A ovo je baza, ovo je gorivo. Ovo i ne samo gorivo, da neko ne shvati toliko ovoga površno na taj način, nego je to najsofisticiranije gorivo. Ako želiš u sebe stavljati nešto ili u svoj auto ili nešto, želiš stavljati najkvalitetnije. Mm. U svoj, svoj djeci davati najkvalitetnije Uh, sa životinjama imati najkvalitetniji mogući odnos. Reče ljudi, nemam ti ja para za to, sinko. Da, Mano, to, to je skupo, to, to, ta to, zdrava hrana. To ne stoji. To ne stoji, super da si isto to spomenula, jer i vratit ću se na one omjere Ovog nakon ovog, podsjeti me. Ovo ću uh, To ne stoji zato što uh, je uh, kilo uh, prosa, odnosno ječma na pijaci, odnosno na tržnici, Ovoga, koliko nismo više u kunima. A ne, o, to je presmiješno, to je to. Dva, eura, razumiješ. Oni će reći, a sejtan, tofu, tempeha, miso, algice. Ništa, ništa. Eh. Ista stvar koji mes, meso isto ko sve ostale namirnice. Mm -hmm. dakle, to i ja govorim svim je Ali oni čak mog... puno jeftinije. Jeftinije je tofu i tempeh nego meso Puno jeftinije. Da. Dakle, žitarica, mahunarka, to košta toliko koliko košta. Da. Nebitno, Povrće, aha, to je važno. Da, ide, da ljudi idu na tržnicu, odnosno da kupuju ako je ikako moguće. Evo mm -hmm. moja, apel ovdje mm -hmm. javni tome od OPG-ova, da podrže lokalne proizvođače Absolutno. ako su i sami ti onda definitivno znaju ovoga, vrijednost ovoga što govorim, ali na taj način ulaziš u komunikaciju s čovjekom koji je to proizveo. Njegova energija ti je važna. Dakle, biraš, isto biraš u životu ono što hoćeš, nije sve jednako dobro za tebe na taj način. Dakle, ideš onome prema čemu ti težiš i s čim rezoniraš. A, povrće treba biti organski, uzgojeno na što jednostavni način, bez aditiva i takvih stvari, bez dodataka, po mogućnosti, bez različitih. Ja. Šta manje stvari iz kutije, iz konzerve, ono... Apsolutno, konzervirano hranu, želiš svježu hranu. Znači, trebaš uzeti jednostavno ono klasično, postarinski, iz vrta otići nabrat ili mm -hmm. uzeti od opet na odmah. tržnici. Napraviš, skuhaš, popariš malo blitvu, ovo napraviš raštiku, kelj, mm -hmm. sad na drvo, sve je zeleno. Mm -hmm. Znači sve je zeleno, apsolutno sve. Mišanca, raštike, čimule, mlada brokula, mladi kelj, keljevi različiti. Raštike imaš jako puno vrsta. I raštika je ovdje, pogotovo ovdje u Dalmaciji. Žilavije mm. više i Malo bolje, dulje bolje e. ovoga preferira se nego ovo uh, blaže. Blitva da, ali recimo više onda tokom ljeta jer ona je blaga i rashladi. Ona nije toliko jaka stvar po zimi jer ju ne možeš kuhati pola sata ili sat vremena ili dva mm -hmm. sata, koliko se neka variva rade. Idealno na peći, na vatri. To je ovo danas ne moderno. Ne na To je ovo mm -hmm. danas moderno sa indukcijskim kuhalima i električnim uh, stvarima. To je energija koja, koja nije u tom smislu pogodna, odnosno adekvatna za, za produkt da. i uh, proces koji mi tražimo. Mi tražimo čistoću. Da. čistoća duha, čistoća tijela na taj način, čistoća misli emocija, emocionalni svijet je čist te drame na taj način zapravo većina stvari ide iz tih toksičnih misli i toksičnih obrazaca, s jedne strane oni se rješavaju kroz razne terapeutske intervencije, no ako nije napravljeno na biološkoj razini, to je kao zemlja Ovo, hrana je zemlja, Ti, to je jesti zemlju, to je post, od zemlje smo mm -hmm. u to se pretvaramo Tijelo. Točno. Uh -huh. Znači tijelo, tako je. Znači želiš se dekompostirati kvalitetno, okay. a ne imati ostatke da. jer te na taj način veže. To je spiritualna sad mm. tehnologija i takve stvari. Ne ulazimo preduboko u to u ovom prigodu, možda neka drugi put. Ali uh, hrana je biološki temelj za sve ono što si na to stavio. Dakle, to je recimo medi koji će uh, proizvesti sve ono što si na to stavio ono će to potencirati. Uh -huh, uh -huh. Prema tome, ako ideš na jogu, vježbaš, meditiraš, radiš različite stvari, ne znam, ti se da si ono, dobrotvorne akcije, ono da si sav nekakav ono, klasični vjernik u tom smislu, a ne uzimaš u obzir biološku vrijednost koja je vezana na materijalnoj razini za čisti spirit, je jedno odraz drugoga, odnosno materija je odraz Ovoga, spirita na taj način, ne postižeš mnogo. I tu nastaju probleme. Da? Dakle, potrebno je na biološkoj razini, na elementarnoj razini, na a, elementima kreacije raditi, ući u komunikaciju sa biljnim i a, životinskim svijetom na taj način, kroz različite vrste komunikacija. Mm. Životinje ne moraš nekad jest, možeš samo komunicirati s njima, ali potrebno je da imaš komunikaciju s njima. A ne da se bojiš prići životinjama i imati jer to je izolirati sebe od prirodnog poredka. I danas ljudi ne idu uopće u prirodu. Ja često se šećem i po Maksimiru i gore u Zagrebu i po Sljemenu i po svuda, po prirodi i po Žumberku i tako mm -hmm. dalje. Ovoga. Rijetko srećem rećem, ljude... ljudi su voljeli ići po shopping centrima, shopping uglavnom danas kafejčima. prema tome, tamo je taj fast food i to, što samo po sebi nije loše kao, kao, kao mogućnost eksperimenta, kao mogućnost ljudskog života. Da, tu i Zai, tamo. To e, sve ano. je dostupno. Ako želiš balansirati isto da. sebe na taj način, ali pretjerivati u bilo čemu na to kvaliteta krvi pada, kiselost Just. krvi, alkalno, lužno, to sve znamo o tome, mm. pH i tako dalje, to pada, nema ekvilibrijuma, te toksične misli se savršeno sjede na to, mm. na to tlo i izraste u različiti drač, ono svakakav mm, raste koje je teško korov. onda izčupati van da. korov. Ne.